Dobro vam večer, poštovane gledateljice i gledatelji. Dobrodošli u emisiju Pleter. Drago mi je što večeras mogu pozdraviti Davorka Vidovića, predsjednika Socijaldemokrata i potpredsjednika Hrvatskog sabora. Dobro večer vama, hvala vam na pozivu. Dobro večer svim našim gledateljicama i gledateljima. I evo, nadam se da ćemo u ovom razgovoru biti zanimljivi našim gledateljicama i gledateljima. Ja se naravno nadam i veselim se onome o čemu ćemo naravno večeras i razgovarati. Stranka Socijaldemokrati je stranka lijevoga centra. Po čemu se vaša stranka razlikuje primarno od SDP-a, a i u konačnici drugih političkih stranaka, posebno sa ljevice? Dobro, uvodno pitanje. Naime, Socijaldemokrati su mlada politička stranka. Upravo na današnji dan, dakle 7. Zapravo jučerašnji dan, 7. rujna prošle godine smo registrirani kao politička stranka. Znači, navršili smo točno godinu dana našeg postojanja i nažalost još uvijek nedovoljne vidljivosti i slabog razlikovanja od stranke koja također u svom nazivu ima još uvijek naziv Socijaldemokratska partija. I moj kolega bi jedan rekao, kaže, socijaldemokrati su socijaldemokratima, a tamo je ostala samo partija. imamo problem vidljivosti, jer veliki dio nas, posebno u Hrvatskom saboru, koji smo najvidljiviji, smo i došli izabrani na listi SDP-a. No, međutim, velika i ozbiljna razlika postoji između nas, kao mlade stranke koja se formira, ja bih rekao, na nekim drugim načelima, nekim drugim principima, od onoga što je uobičajeno za te etablirane stare stranke. Kako sam ja čovjek koji je stvarao SDP, dakle, od 89. godine sudjelovao sam u svim fazama, 92. godine u jesen sam izabran za potpredsjednika SDP-a i zamjenika predsjednika Ivice Račana. Kažu neki da sam i kum, jer sam prvi predložio da se zovemo Socijaldemokratska partija. U jednoj prelaznoj fazi je to bila SDP, stranka demokratskih promjena. Ali sam rekao, zašto ne odmah Socijaldemokratska partija? Dakle, imam dugo iskustvo i znam što znači formirati političku stranku. To je vrlo tegoban, vrlo težak i ozbiljan posao. Kad već pitate za tu stranku, kao Jehovin svjedoci smo krstarili u tim 90. godinama. Pa evo i ovdje se sjećam jedne zime, minus 20, ja sam došao za 6 ili 7 ljudi tu u Vladislavcima, ne znam gdje, u kojem selu, organizirati nekakav ogranak u nekakvom zadružnom domu, bez grijanja, po slavonskim društvenim domovima, vatrogasnim domima gdje još uvijek smrdi po pivi koja je razlivena na svadbi noć prije toga. Dakle, tegobno i teško je bilo stvarati stranku. Pola Hrvatske je bilo okupirano, trebalo je tu još... Je li vam sada zapravo bilo lakše stvarati socijal? E sad hoću povući paralelu jednu. Dakle, to su bila herojska vremena. To su bila herojska vremena i dobar dio nas koji smo krenuli stvaranje socijaldemokracije smo imali, ja bih rekao, taj nerv i znatno ranije. Moje prvo poznanstvo i prijateljstvo s Ivicom Račanom, koje je trajalo sve do njegove smrti, je zapravo započelo još u 80. godinama, kada je bilo izvjesno, posebno nama nekima koji smo pratili politička zbivanja, i meni kao sociologu, je bilo jasno da se jednopartijski politički sustavi ne mogu održati na prostoru Europe i da je Berlinski zid naprosto anticipirao događanja koja su proizvela lančano uspostavu višestranačja u Europi. Dakle, na tom tragu borbe za višestranačje, za slobodu kao primarnu vrijednost, za demokraciju, je meni bilo logično da sudjelujem u takvom jednom projektu. To herojsko doba je obilježeno silnim, ja bih rekao, pokušajima da nas se diskvalificira.
Zvali su nas srboljubima, jugoslavenčinama, komunjarama. Neki su ljudi imali problem, bušili su im gume auto, nekima su zapalili kuće. Dakle, nije bilo jednostavno. Evo, moram vas onda pitati odmah na početku. Je li onda istina da su tadašnji SDP-ovci bili protiv stvaranja Republike Hrvatske? Naime, to je teza koja se već spominje desetljećima. Govori se i pripisuje se vama svima koji jeste zapravo bili od samih početaka u SDP-u. Jer neki i dalje tvrde da je SDP razoru, tadašnji SDP, razoru Republiku Hrvatsku. To jest, kako vi na to gledate, na takve konstatacije nekih pojedinaca? U prvom redu, vi ste i sami hrvatski branitelj, vi ste sudjelovali u stvaranju neovisne i suverene Republike Hrvatske. Znači, sa puškom u ruci niste sjedili u nekakvom uredu ili negdje u bunkeru u Zagrebu. Pa naravno da su to, besmislice. Mislim, ako ste razoružavali, zašto ste branili Hrvatsku? Tako je. Znači, mislim, to je prvo besmislica. SDP nije mogao jer SDP nije imao vlast. Na vlasti je bio Savez komunista Hrvatske u vrijeme kada je Jugoslavenska narodna armija, predvođena znači jugoslavenskim vodstvom, odlučila povući oružje teritorijalne obrane. Mogućnost i utjecaj i ondašnjih komunista, koji su, dakle, komunisti, to je Savez komunista, su bile nikakve da oni to spriječe. Nikakve mogućnosti. Dakle, to je apsurdno, besmisleno i smiješno opće postavljati kao problem. Ja osobno sam svjedočio. Svjedočio sam pokušajima generala da između dva izborna kruga, dakle, između siječnja, u vrijeme, dakle, kad su raspisani višestranački, donijeta odluka da se ide u višestranačke izbore, da je Ivica Račan grupu generala koja je došla na čelu sa Aksentijevićem, da tako kažem, možda malo i neprilično za ovaj medij, nogom u dupe izjurio, istjerao iz kockice. Dakle, sve ključne stvari, ključni događaj za i priprema za hrvatsku samostalnost je napravljena daleko prije, recimo, nego je došao HDZ na vlast. Jedan podatak za koje mnogi ne znaju. Kad smo stvarali SDP, u SDP je došlo 3000 bivših članova partije. U HDZ 90.000. 90.000 bivših komunista je otišlo u HDZ, a 3000 u SDP, socijaldemokratsku partiju. Tek toliko da budemo načisto. Kad se govori o prisvajanju borbe za hrvatsku neovisnost, da se zna tko je bio na kojoj strani. Tih 90.000 bivših komunista, kojima sam ja čak, našao sam neki dan jedan tekst iz 90. godine, kad sam im napisao pozdrav odlazećim drugovima, koji su, ja sam rekao, i golubovima, pismonošima slali svoje ostavke i prebacivali se u stranku koja je dobila, ili se znalo da će dobiti, posebno nakon pobjede HDZ-a, dakle, koji su preletili tamo sa istom namjerom koju su imali i u bivšoj partiji. Da monopoliziraju javni politički život i da u sjajnoj prilici koja se jednom u generaciji pruža, da pokupe vrhnje i da u jednoj privatizacijskoj pljački neviđenih razmjera koja se događala ranih 90. godina priskrbe sebi, svojima unucima, pravunucima enormno bogatstvo koje su stvarali građani ove zemlje, ljudi, 40-50 godina. A možemo li onda reći da i od toga svega što se tada događalo i danas mnogi u Hrvatskoj govore da isti ljudi upravljaju Hrvatskom danas kao i oni ljudi koji su upravljali sa bivšom Jugoslavijom? Potpuno ste vi u pravu kad je riječ o modelu upravljanja, o paradigmi upravljanja. Ona se suštinski nije promijenila. Vi imate tu na ovom papiru pleter hrvatski. Taj pleter je zamijenio petokraku ili je šahovnica zamijenila petokraku. Promijenila se ornamentika, ali mentalno zapravo najrigidniji boljševički sloj
To je bivše partija se prelio u novu vladajuću partiju i nastavio zapravo perzistentno 30 godina upravljati po istom tom modelu ovom zemljom. I to je veliki i ozbiljan problem. Veliki i ozbiljan problem i pritom su, držite lopova, po toj morali izmisliti novog neprijatelja. Koga? Pa naravno one koji su znali tko su oni i što oni zapravo i na koji način rade. I zato je ta mala, slaba socijaldemokratska partija koja je dobila 5,4% na izborima 92. jedva se ušla u Sabor. I dalje je bila nekakav izmišljeni neprijatelj, pa se onda i ta priča o nekakvoj predaji oružja i tako dalje pokušala, kao i glasalo se protiv samostalnosti Hrvatske. Ali da budemo načisto, naravno da je u staroj partiji, onom Savezu komunista, bilo ljudi koji su, pa ne toliko bili protiv samostalne Hrvatske, iako je to jedno te isto, ali nego su bili za Jugoslaviju, posebno Srbi. Posebno Srbi. Pametni Srbi su znali da ono što je Milošević nudio, da se neće ostvariti i da može samo pokvariti ono, svi Srbi jesu živjeli u jednoj državi. Milošević je učinio, razbijajući tu Jugoslaviju, da oni žive sada u 5 država ili ne znam koliko i tako dalje. I to je bio veliki problem za njih. Dakle, bilo je ljudi koji nisu bili za samostalnost. No, međutim, referendum je pokazao da je 94% ljudi bilo za samostalnu Hrvatsku. I vi ste bili jedan od njih. U konačnici branili ste Hrvatsku. Ja sam dragovoljac. Ja sam dragovoljac Domovinskog rata. Priključio sam se u 7. mjesecu 91. Priključio bi se i ranije. Ali je i u to vrijeme postoje jedan pokušaj, ja bih rekao, nije bilo oružje i tako dalje, da se poslovi pripreme za rad za koji se znalo da je neminovan, da dolazi, da se povjeri samo provjerenim partijskim kadrovima ili samo članovima HDZ-a. Osobno me pozvao general Bobetko. Čovjek koji je pratio i moj politički rad prije toga i znao je kakvim sam sporovima bio sa nekakvim strukturama u ondašnjoj partiji. Primjerice Boro Mikelić, koji je bio tamo bos petrinjski, ja sam u Sisku bio mladi sociolog, istraživač. I prateći to, general Bobetko me je pozvao i dobio sam prvi zadatak da budem dozapovjednik prvog PZO diviziona, dakle prvog diviziona protuzračne obrane u Hrvatskoj vojsci, u Zboru narodne garde. Vrlo brzo i do toga sam bio jedan od onih koji je formirao 120. brigadu Hrvatske vojske. Ali još želim nešto reći. U 6. mjesecu sam zajedno sa svojim prijateljima, uglednim Srbima, sa dvojicom njih, bili su i saborski zastupnici, jedan je bio direktor Željezare tadašnje, jedan je bio direktor Siscije. Zajedno smo krenuli i pokušali u već tim selima koja su bila, pokušali smo napraviti nekakav, pokušali uvjeriti, ti ljudi živite 40 godina, 50 godina. Zašto jedni od drugih pravite sa straže? Jeste vi jedni drugi bojite? Kaže, ne, bojimo se oni sa strane. Pa onda stavite. No, međutim, da skratim priču, 7 dana nakon tog našeg pokušaja je iz jednog od tih sela, nije sad više važno, pala bomba. Točno mina je pred crkvu u vrijeme u ovom susjednom hrvatskom selu kad su ljudi izlazili iz crkve i onda je meni bilo savršeno jasno da više tu nema. Nego je da se mora se braniti. I cilj zapravo naše emisije i vaše gostovanje u konačnici je da o nekim temama koje su možda bile stvarno nepravedno zapostavljene, da i porazgovaramo. Jer vi ste jedan uistinu od rijetkih veterana hrvatske politike koji ste još uvijek aktivni i u Hrvatskom saboru i općenito u društveno-političkom životu. Ono što je također jako bitno, bili ste jedan od najbližih suradnika, ali isto tako i prijatelja od samog pokojnog Ivice Račana. Pa kako bi gospodin Račan reagirao na ovaj današnji SDP? Pričali smo do sada o onom bivšem, nekadašnjem SDP-u. A kako bi reagirao na ovaj današnji, iz kojega ste vi i vaši
pa vaših dosta kolega je otišlo. Pa ja ne bih puno vremena trošio na tu stranku koja se počela, ja bih rekao, urušavati, kartelizirati mnogo prije dolaska ove ekipe koja je napravila, ja bih rekao, završni udarac. Možda negdje već 2007-2008. godine počinje ta devastacija te stranke koja se pretvorila u to da se klijentelizirala u onoj mjeri u kojoj je participirala u vlasti, u kojoj je postala privlačna, i došli su neki ljudi koji zapravo nemaju nikakve ideologije, nikakve vrijednosti i koji su shvatili stranku kao nekakvo, kao lift, kao rentali su ju. Pa mogu reći slobodno da jedan od tih, kako sam ja to doživio, je bio i predsjednik te stranke kasnije, Zoran Milanović. Dakle, koji je došao bez nekakvih jasnih vrijednosti, on to nije čak niti skrivao, on se deklarirao kao liberalni kalvinista ili ne znam tako nekako. Javno je to rekao, tako da na ovaj način, čini mi se, ne optužujem, nego naprosto konstatiram. I veliki dio ljudi koji je politiku i politički rad i djelovanje shvatio na jedan drugačiji način od nas koji smo bili dobri prijatelji, možda su te teške okolnosti 90. godina, koji smo bili nošeni nekakvim idealima. Mi smo tu stranku stvarili. Meni je uz moju obitelj stranka bila sve. To je moj životni projekt, to je emocija. I zato je bilo teško izići iz te stranke, ali možda sam to trebao učiniti prije. Ali sam uvijek imao vjeru da je moguće nešto u tom smislu popraviti, napraviti. Ali se to, nažalost, nije dogodilo. Dakle, SDP, kao što je Janša imao socijaldemokratsku partiju, a nikakve veze s socijaldemokracijom nije imao. U Bosni nema više SDP-a, u Srbiji, ne znam, u mnogim zemljama su te stranke nestale s povijesne i političke scene. Veliki brend, mi smo od SDP-a napravili brend. Brend znači i emociju, kad se ta tri slova kažu. I ja bih rekao, i ovaj mali rejting, 10-11% koliko ima SDP, je brend. To je Mislite da je to život na staroj slavi? Da. Ljudi još uvijek misle da je ta SDP, da smo to mi neki koji smo taj SDP stvarali, da smo mi ti ljudi koji ćemo stati u zaštitu slabijih u društvu, siromašnih, radnika, ne znam, drugotnih na neki, bilo koji drugi način, nekakvih manjina, spolnih, nacionalnih i tako dalje. I takva je percepcija i zato još uvijek oni imaju taj nekakav postotak. Ali sadašnji SDP je zasigurno potpuno iznevjerio ta očekivanja i ljudi zapravo u ovom trenutku vide dvije stvari kad je riječ o toj stranci. Vide jednu potpunu bezidejnost, nema tu nikakvih ideja, nema tu nikakvih inicijativa niti sposobnosti, i vide ljude koji su potpuno suprotno samoj filozofiji, da tako kažem, socijaldemokracije, koja mora biti inkluzivna, uključiva, tolerantna, široka, zapravo napravili nešto što se, ja ne znam da li u evropskoj povijesti postoji nešto usporedivo. Dakle, spomenuli ste ideologiju. Da. Koliko je zapravo ta ideologija važna u politici? Možemo li bez ideologije, ali očito u SDP-u danas nedostaje ideologije. Nema tu ničega. Ova ekipa, predvođena sa ovim Grbinom, je prvo 4 godine opstruirala i na sve načine rušila SDP napadajući tadašnje rukovodstvo, koje je imalo svojih mana. Davor Bernardić je vodio tu stranku, ali je to rukovodstvo, ja sam bio politički tajnik jer sam želio pomoć stranci, sve programe SDP-a sam od 1994. do 2007. ja pisao na neki način zajedno sa, naravno, sa još nekim drugim ljudima. SDP nekad imao savjet u kojem je bilo 250 sveučilišnih profesora, intelektualaca, ljudi koji su se skupljali. Sve to rastjerano, sve to potjerano. Konačni finalni kraj je bio taj da stranka koja je imala 32 zastupnika padne na 12, a 20 istjera. To se nije nigdje dogodilo. Istjera 20 ljudi.
Zapravo nas 18 smo osnovali onda stranku kao zastupnici, stranku socijaldemokrati. I prvi vam je rođendan, bio jučer. Tako je. Znači, jedan dio ljudi istjeran, jedan izašao sam i tako da. U Zagrebu je istjerano iz stranke, potjerano, izbrisano oko 3,5 ili 4 tisuće ljudi. To se nije nigdje događalo. Ljudi se bore za svakog člana. Ja sam vam rekao da sam ovdje za 5 ljudi dolazio. A istjerati 4,5 tisuće ljudi iz političke stranke, mi sad kao socijaldemokrati, nakon godinu dana, u gradu Zagrebu imamo 79 podružnica. U mjesnim odborima sada imamo 79. Dobrim dijelom su to i bivši članovi SDP-a, koji su prepoznali potencijal naš. Ja u ovom trenutku ovdje pitate, a što vi sad kao socijaldemokrati, vraćam se na vaše prvo pitanje, što ste vi to zapravo tu ponudili? Dakle, naša koncentracija, i mi imamo vrlo jasnu strategiju, naša koncentracija je bila primarno prvim mjesecima ići stvarati organizacijsku strukturu, jer za razliku recimo od Možemo, koji ima uporište u Zagrebu, oni nemaju nigdje mrežu. SDP je ostao bez organizacijske strukture na terenu. Više nemaju oni ljudi. Znači, od lijevih stranaka zapravo vi ste jedini koji imate jaču... Imamo još uvijek ne pokrivenu cijelu Hrvatsku. Imamo županija gdje imamo samo povjerenike, 4-5 ljudi itd. Nemamo organizaciju, ali smo dobrim dijelom već puno toga napravili. Mi imamo sad već na desetine županijskih vijećnika, općinskih vijećnika, gradskih vijećnika. Dakle, ljudi, i u ovom trenutku, evo sad dok mi razgovaramo, se radi na vrlo ozbiljnom konceptu koji treba pokazati zapravo političku, ja bih rekao, suštinu ili bit našeg političkog poslanja, to je da budemo oni koji okupljamo. Ja u svojim godinama i sa svojim iskustvom sebe više ne vidim kao nekakvog frontmena izvršne vlasti. Ali vidim, i zato sam prihvatio još jednom taj teški, krvavi posao stvaranja političke stranke prihvatiti, da otvorimo prostor za poštene, nekorumpirane, mlađe ljude koji imaju svoje profesionalne karijere, koji se nisu umočili ni u kakve skandale, koji za sebe nose svoje ime i prezime i koje mogu časno predstaviti ljudima. Dakle, stvaramo jednu, ja bih rekao, specifičnu, otvaramo se prema ljudima koji nerado idu u politiku. Ozbiljni ljudi, ozbiljni profesionalci, ljudi koji imaju karijere, prilično sa indignacijom odbacuju zapravo cijelu ovu priču. Mi imamo sad naš savjet, ili mi ga zovemo aktiv. U tom aktivu imamo oko 40 ljudi. Imamo ljude koji su bili vrhunski menadžeri. Recimo, vodili su velike firme od Pika Belje, Raiffeisen banke, recimo u Osijeku, Nexea, kad smo već ovdje, Purisa, Danice, prehrambena industrija. Imate tu jaču menadžersku ekipu. Dakle, znači... imamo sveučilišnih 25-6 sveučilišnih profesora. Mi pokrivamo cijelu paletu tema, od palijativne skrbi, ne znam, ove umjetne oplodnje, do vrhunskih poreznih stručnjaka, konzultanata, velikih svjetskih korporacija, ljude koji se bave državnom upravom, koji se bave... Dakle, taj potencijal želimo sada staviti u funkciju i upravo sad, početak 9. mjeseca, je početak našega izlaska na političku scenu. Dakle, mi smo svjesno stajali malo po strani. Ono što ljudi ne znaju, socijaldemokrati su najjači i najveći oporbeni klub u Hrvatskom saboru. Nas 17... Po broju zastupnika ste i najveća stranka nakon HDZ-a. Tako je. Dakle, mi imamo više nego SDP i Možemo zajedno zastupnika. Zanimljivo. Ali evo, puno puta se može čuti u hrvatskoj javnosti da vlast nema jaku oporbu. Da oporbe nema, da se oporba nedovoljno čuje. Koji je glavni zapravo problem vas u oporbi? Da. Dobro je biti samokritičan. Dobro je biti samokritičan. Dakle, ta devastacija političkoga djelovanja i depolitizacija politike
Zanimljiva je teza. Zanimljivo, da, depolitizacija politike. Dakle, po definiciji, Sabor je najviše političko tijelo jedne zemlje. Nažalost, potpuno, godinama postepeno, potpuno sada lišeno političkog sadržaja. U Saboru, kao instituciji, najvišem predstavničkom tijelu, se zapravo više ni o čemu ne odlučuje. Sabor je postao mjesto za blagoslivljanje onoga što daje izvršna vlast. Sve se ključne političke odluke donose izvan Sabora. Bilo formalno unutar vlade, pojedinih ministarstava, gdje je veći utjecaj svakog činovnika, načelnika u nekom ministarstvu, svakog državnog, ne znam, predsjednika državnih poduzeća, oni su ti koji kreiraju rješenja za građane zemlje, a ne Hrvatski sabor. Jedna od ključnih poruka na kojima ćemo mi inzistirati, da se politika vrati u Sabor. Dakle, mi smo došli do kancelarizacije sustava. Mi smo dobili kancelara. Ali sad da ste me podsjetili na nešto što je također rekao jedan veteran hrvatske politike, da se nikakve odluke ne donose više u Hrvatskom saboru, nego da, nekakvi da, politički gremlini da, i takvi. Tako je, tako je. To je kako se onda boriti protiv toga? To je koja je uopće svrha onda toga da svi izlaze na izbore i da glasaju kako se neće odluke donositi u Hrvatskom saboru? To mi govorimo, mi moramo promijeniti političku paradigmu u ovoj zemlji. To znači, vratiti, ja sam 90. godina u Saboru susretao ljude s kojima politički uopće ne dijelim ideje. Od braće Veselica, recimo, bio jedan Drago Stipac, bili su, dakle, ljudi desnog političkog spektra. Ali su bili ljudi s kojima si ti mogao razgovarati. Su bili ljudi koji su imali argumente, su bili intelektualci, ljudi koji su imali političku širinu, kojima si mogao politički polemizirati. Sada, nažalost, se Sabor punio, jer je takav sustav uspostavljen, punio ljudima koji su bili priležni, da tako kažem, šefovima stranaka. Ako si dobar sa šefom stranke, on te stavi na listu, ulaziš u Sabor. Kako ćeš biti dobar? Bićeš dobar ako nemaš vlastito mišljenje, ako si sklon pljeskat, aplaudirati itd. I onda smo došli u situaciju da su došli ljudi koji nemaju primarni interes zapravo da se politički artikuliraju. S jedne strane imamo potpuno disciplinirani dio sabornice, 76 ljudi koji će glasati za bilo što predloži vlada. Nemoguće ne glasati za bilo čemu, ma šta oni mislili o tome. To je krajnje ponižavajuće zapravo. Ma negoduju li neki iz vladajuće većine oko nekih stvari za koje trebaju dizati ruku? Ja znam privatno, ali to nećemo govoriti o kome se radi, naravno. Niti se to može vidjeti. S druge strane, na ovoj strani, oporbenoj strani, se sve što dođe, ili većina toga što dođe od vladajućih, pa čak i ono što je prihvatljivo. Da, vi ste i podržavali neke stvari koje su prihvatljene. Ad liminem odbija kao nešto što... Dakle, to je jedna dimenzija. Druga dimenzija je način na koji se komunicira. Zbog te potrebe da se medijski bude prisutan, da se dobije prostor na društvenim mrežama, da se dobije na portalima, u dnevnicima, došlo je do nečega što ja zovem pernarizacijom Sabora. Uvrede, osobne uvrede, diskvalifikacije koje se često i sa strane oporbe čuju prema HDZ-u. Jedan gost Pletera koji je sjedio i na vašem mjestu je i sam priznao da radi nekakve performanse i stvari samo zato da bi privukao pozornost medija. Da, da. Znači javno je to rekao čovjek. Pa tu meni kažu neki, gledaj, vas se ne vidi tamo. Pa je rekao, pa je li to razlog da ja sad pravim da se bacam po podu i da govorim da su banda prokleta HDZ-ovci? Je li to znak opozicionerstva? Ili sam opozicioner ako upozoravam na stvarne, ozbiljne izazove i probleme koje ova zemlja ima? Dakle, ono čime se mi bavimo, nečim političkim stilom, šta je rekao Plenković Milanović, Milanović Plenkoviću, to puni stranice, to stvara dojam da je to, da su to političke teme, sadržaj, to nema veze sa ozbiljnim problemima s kojima se susreću ljudi. Ovi koji nas sada gledaju su došli iz dućana pa su vidjeli da krumpir je poskupio 200%. Krumpir,
jaja, ne znam koliko, pitanja ćemo ih imati. Ljudi ne znaju će imati svinjsko meso. I smanjila nam se proizvodnja jaja, svinjetine, apsolutno svega. Dakle, uzeo sam banalnu stvar, ono što svakoga dana, svakog trenutka, svaki umirovljenik, kojemu se danima govori dobit ćete od nas 8% povećanje mirovina, to se nikad nije dogodilo. To nema nikakve veze s povećanjem. To je zakonska obveza usklađivanja. Mm-hmm. To samo govori da su troškovi života bili viši od toga. Jer je u formuli 70% od tog rasta troškova života i da su plaće bile više od rasta mirovina. To samo o tome govori. To znači da s tom povišicom od 8% oni i dalje zaostaju i u plaćama i u mogućnosti da ostvare, da osiguraju nekakav normalan život. Mirovine realno padaju. One su sada na 35-36%. Kad sam ja bio ministar rada, socijalne skrbi i mirovina, ja sam jednokratno jednim potezom puno težim vremenima od ovih, kad smo imali Svjetsku banku, MMF za vratom, povećao mirovine za 20%. U 4 godine mandata za 44% su narasle mirovine. Je li vas itko nadmašio kasnije? Nikada nitko. Zanimljivo. Nikada nitko. I zato ja s pravom sada mogu i građanima reći. Mi priče, obećanja, laganja, petljanja nećemo plasirati da bi ulovili neki glas više. Neko će reći, nije pragmatično. Mora se pretjerivati, mora se lagati. Ja mislim da ne. Ali ja mogu reći, recimo, kad govorimo baš recimo o populaciji umirovljenika, prostora za povećanje mirovina ima. Nemojte se dati uvjeriti da je besparica, da nema novaca. Hrvatska je navodno zaradila više u 2022. godini nego u 2021. I to u nekoliko milijardi kuna. Naravno. Znači ima mogućnosti u hrvatskom proračunu za više. Ima. Prvo, proračun se puni enormno zbog inflacije. S druge strane, otvorili su se fondovi europski. Novaca ima. Ovoga trenutka izdaci za mirovine su u Hrvatskoj 9, ne kao što neki govore 9,2%. Ja sam neki dan gledao nove statističke podatke koliki je bruto društveni proizvod Hrvatske. Znači manje 10%. 9,2%. Prosjek Evropske unije je 10,6. Francuska ima 14%. Portugal 15%. Italija 14,7%. Dakle, mi ako bismo samo do evropskog prosjeka, mi bismo mogli povećavajući za 3% BDP-a, mi bismo mogli osigurati veliko povećanje mirovina. Veliko povećanje mirovina, odnosno ono što sam ja napravio jednokratno za 20% bez ovih usklađivanja. Jel dosta naših umirovljenika živi ispod granice siromaštva? Ja sam se na tu kategoriju baš osvrnuo jer sam, velim, radio... Bio sam ministar. I zato što je to najugroženija socijalna skupina i koja doživljava možda najveću društvenu nepravdu. Marginalizirani su. Evo sad se spominje, oni će, ko će prosvjedati? Ko uzima ozbiljno umirovljenike? U ovoj su zemlji dostojanstvo tih ljudi je povrijeđeno. Promatra ih se kao teret, kao trošak. Pa to je uvredljivo da se 30 godina umirovljenicima, starim ljudima govori kao trošku. To su ljudi koji su stvarali, koji imaju pravo na dostojanstven život. A i zašto se nameće konstantno starijim našim sugrađanima? Pa evo, u konačnici i vi ste gospodin koji je prešao 65 godina. Mnogi govore, evo, ja sam otišao u mirovinu, ja više nisam ni za što. A mi kada pogledamo samo zadnja dva američka predsjednika, shvatimo zapravo da su to ljudi u ozbiljnim umirovljeničkim godinama. Pa ne bi li nama upravo ti umirovljenici, ta umirovljenička populacija trebali biti najvažniji dio razvoja našeg društva, jer imate iskustvo, imate znanje, imate praksu. Ja ću vam reći, velim, baveći se godinama tom problematikom, mi imamo strašan problem, recimo, nedostatka radnika. Taj problem se u Hrvatskoj može, djelomično, imamo ozbiljan demografski problem i to je zapravo ključ cijele priče, djelomično nadoknaditi tako da ljudi rade, da ljudi imaju prilike raditi barem do tih 65 godina. Nama ljude se proglašava s 50, 55 godina da su stari, da su otpisani, da su za ništa. Ako imate sustav cjeloživotnog učenja, a morate učiti svakodnevno,
Ja da nisam učio, kako bi znao upaliti računalo? Ljudi ne bi znali ni mobitele upaliti. Dakle, ako imate organizirano taj potencijal, ljudi koji su riješili neke životne stvari, porodica, djeca, školovala se, otišla, imate vremena, su vrlo predani. Postoje mitovi, recimo, o starijima kao o lošim radnicima, da su bolesni, netočno. Da sporije uče, netočno. Da, ne znam, mitovi o tome da su manje produktivni, netočno. Ja sam svojevremeno u Splitu na jednom fakultetu držao predavanje baš o tim baby boomerima i toj generaciji koja je sada u mirovini. A započeo sam prezentaciju sa kupolom Bazilike Svetog Petra u Rimu, koju Michelangelo radio kad je bio stariji od 70 godina. Kant, Immanuel Kant, jedan od najvećih filozofa u povijesti, je sve svoje ključne knjige napisao nakon 65. godine. A jedan od lanaca brze prehrane, najpoznatijih na svijetu. Dakle, tim ljudima prvo mora se dati prilika, mora se omogućiti, svi oni koji mogu. Nećete ljude tjerati sa 65 godina se penju po krovu. Ali isključiti ih na ovakav način iz društva i reći da sjede u parku da igraju čovječne ljudice i šah je strahoviti gubitak ogromnog potencijala društva koje ima. S druge strane, mlade ljude sporo uključujemo u svijet rada. Sporo uključujemo. Govori se, ti si premlad, nemoj ti to. Da, nemoj ovo, da, ili nemoj, recimo, ne znam, i sustav obrazovanja. Njemci imaju dualno obrazovanje. Dijete završi 15 godina, upisuje srednju školu, nekakav zanat, on se istoga časa zaposlava kod poslodavca. Dobiva 20% plaće prvoj godini, drugoj 50%, trećoj 75% plaće. Ide mu radni staž. Dakle, to su koncepti, dokazi, stotine godina to traje. To ima i Austrija, ima Švicarska, Nizozemska i tako dalje. Dakle, mi strahovito slabo pozornosti poklanjamo nečemu što je najvažnije. To su ljudi. Ljudi su važni. Ljudi su važni. To je geslo pod koje mi nastupamo, naša zemlja, naši ljudi. Dakle, usmjeriti fokus, političku pažnju na rješavanje tih krucijalnih problema. Govori se dovoljno upravo o ovakvim stvarima u Hrvatskom saboru. Naime, evo, sljedeći tjedan vama počinje novo zastupanje, nove sjednice u Hrvatskom saboru. Možemo li čuti više takvih tema u Hrvatskom saboru? Ali vi ste i sami potpredsjednik Hrvatskog sabora. To jest, jeste li u ono nekadašnje vrijeme, 90. godina, razgovarali više o ovim ključnim ljudskim temama koje su važne za život svih, a ne samo određenih pojedinaca? Kada prosječan gledatelj, građani nove zemlje, a većina su prosječni, gleda televiziju ili gleda sjednice Hrvatskog sabora, ispada samo Europska unija, projekti, investicije, to je sve. Mi ne čujemo ovakve stvari koje su iznimno bitne za gotovo 1.300.000 umirovljenika u Hrvatskoj. Premalo se govori o pravim temama. Ja bih rekao da je riječ o svjesnom skretanju pozornosti sa tih tema. Ja sam svojevremeno u jednoj od rasprava i više puta to spomenuo. Ključni krimen ove vlade ili ovih vlada koje predvodi Plenković, ove dvije vlade, ali i njegovih prethodnika, je zapravo neprovođenje reformi. Šta znači to reforma? Ljudi se boje kada im to netko kaže reforma. Mislim da će to ići nešto njima na štetu. No, međutim, mi kao društvo, hajde, kao država smo realizirali nekakve svoje ciljeve. Stvorili smo državu, obranili državu, integrirali ju tamo gdje smo htjeli, u Europu. To su naše vrijednosti. Europa je zajednica vrijednosti. Dakle, mi smo taj problem, tu temu, trebali već davno apsolvirati. Država je u tom smislu apsolvirana. Mi smo zaboravili na društvotvornost. Imamo strahovito nisku razinu socijalnog povjerenja. Ljudi ne vjeruju ni jednoj instituciji. Pogledajte kako se ocjenjuje vlada, kako sabor. Nama najbolje prolazi policija, vojska i crkva. Ljudi ne vjeruju jedni drugima. Pitaju mene, Davorko, kakva je vaša vizija? Što je tvoja vizija te Hrvatske? Ja sam pokušao na jednom slikovitom primjeru to reći. Nešto što sad izgleda ono kao science fiction.
znanstvena fantastika. Volio bih živjeti u zemlji u kojoj ja kao građanin ću s guštom platiti porez. U takvoj bi zemlji volio živjeti. To bi značilo da ja znam da će ta kuna, lipa ili cent ili euro kojeg sam ja platio kao porez biti iskorištena da moji unuci imaju bolju školu. Da ja mogu otići kod doktora i da ću imati bolju, šta ja znam, tamo aparaturu za dijagnostiku i tako dalje. A mislite li da je jedan od razloga izbjegavanja? Mi ne vjerujemo svojoj državi, mi ne vjerujemo ni jednoj instituciji. Kako će on biti sretan kad daje tu taj euro ili cent poreza, kad unaprijed misli da je to nešto što će netko pokrast, staviti u svoj džep, potrpat, to je znak. Kad bi ja plaćao porez, to bi značilo da sam ja zadovoljan sa zemljom, da vjerujem u tu zemlju u kojoj živim. Da sam vas to napustiti. Želio i pitati, mislite li da je upravo to sada što ste rekli jedan od glavnih razloga zašto u Hrvatskoj je toliko jaka ta siva ekonomija? Navodno, po nekima se ukrade u Hrvatskoj 60 milijardi kuna godišnje. Evo, eurima, nisam točno računao koliko je. Da zapravo bi ljudi možda i više plaćali porez, što bi trebali plaćati, da znaju da će taj novac, taj cent, završiti na pravome mjestu. Naravno, evo, ja, dakle, kad me pitali što su najveći problemi, ono, taj nedostatak, nedostatak povjerenja u institucije. Dakle, ja bih rekao da je to možda relikti prošlosti jednim dijelom. Hrvati nisu imali svoju državu, uvijek su bili neki tuđini. Da, uvijek su vjerovali vojsci i policiji. U socijalizmu, vi ste mlad, tog se ne možete sjetiti, kad bi netko otišao u Mađarsku ili u Austriju pa kupio, šta ja znam, u Mađarskoj kobasica, špeka i tak dalje, i to prošvercao, nije se stidio toga da je to prošvercao, nego rekao, prevario sam carinike. Baš si frajer. Bilo je toga i u mojoj generaciji već. Baš si frajer. Išli smo po odjeću u Bosnu. Prevario sam državu. To se smatralo normalnim, legitimnim. Prevario sam policajca, prevario sam nekoga. To je postao sastavni dio kulture. Dakle, nevjerovanje. Sada, kad mi imamo vlastnu državu, nema više nikoga drugog osim nas da u toj državi. Nemo se na koga izgovarati. To je naša država. Dakle, mi moramo raditi institucije koje rade svoj posao. Ja moram znati da je moje pravo identično ni minus ni plus jedan u odnosu na pravo vas ili bilo kojeg drugog građanina. Dakle, dok mi ne osvijestimo da u tom smislu moramo biti uređena država, mi ćemo biti nesretni ljudi. Na tablici sreće Finci stoje jako visoko, tamo u onoj pustari, u hladnoći i tako da. Najsretniji ljudi, Finci i Danci. Ali u Hrvati često spominju, hrvatski državljani, pravilnije, da je upravo najveći problem u Hrvatskoj taj što su se neki naglo obogatili. Zakon o prestanku važenja zakona o porijeklu imovine je izglasan još koje 90. godine, ako se ne varam. Je li jedan od mogućnosti da ljudi vrate jednostavno vjeru u institucije, općenito u politiku, upravo leži u tome da se pita nekoga, pa vidi, odakle tebi sada 6 kuća, 7 stanova, 2 broda glisera ili čega već ne? U svakoj normalnoj zemlji to se vrlo jednostavno radi. Postoje porezne uprave, preporezne prijave. Ako se vidi koliko ja uprihodujem, mora na drugoj strani biti to uravnoteženo. Ne mogu ja primati plaću. Ja imam veliku plaću. Za naše prilike velika plaća. Ali ja znam šta ja s tom plaćom mogu. Ja sigurno ne mogu se obogatiti ni kupovati auto skuplji od mog Hyundai-a. Ja sam u Rofes, se pretrenu da kupim Hyundai koji košta skoro 30.000 eura. Ali ima neki koji voze automobile od 100.000 eura? Ali auta od 100 BMW-a, Audi-a, Mercedes-a, koliko god hoćete na cesti. To nisu ljudi, ja imam veliku plaću. Od čega oni to kupuju? Ljudi, kao što ja to vidim, vidi svako drugi. Dakle, to stvara nepovjerenje, to stvara rezignaciju, to stvara odbojnost prema politici, nevjerovanje u sebe, u vlastite snage. To stvara situaciju u kojoj kad imate dijete, razmišljate šta ćete mu reći. Uči dijete jezike, srećom možeš sada živjeti u Luksemburgu, možeš živjeti u Italiji, možeš u Španjolskoj, Nizozemskoj, gdje god hoćeš, ili ćeš ostati ovdje. Nema
domoljublje nije abstraktno. To nije abstraktan pojam. To nije priča, ne znam čemu. Domoljublje se treba demonstrirati. Ako je 1991. sam ja bio tamo gdje sam bio, u tom svom Sisku, ja sam mogao jedino pokazati da sam se kao dragovoljac prijavio. Da, ja branim svoj dom. Moja djeca su u podrumu tamo provela mjesece i mjesece. Sad kao rodoljub, domoljub, čovjek koji voli svoju zemlju, moram to demonstrirati da sam odgovoran prema ovoj zemlji. Mislim, do banalnosti, da ne bacim papirić, jer je to moja zemlja. Zgužvam kutiju i bacim. Dakle, to su znakovi, to su detalji, to su sličice, to nema veze. Ali mi moramo uspostaviti društveno povjerenje, a to se može samo kredibilnim, vjerodostojnim radom institucija koje i ja bih rekao onemogućavanjem te korupcije, toga nepotizma, toga, kaže onaj, došao jedan u javno poduzeće, zaposlit se i sad ovaj direktor ga pita, recite molim vas, a šta vas je motiviralo da dođete u naše poduzeće, šta vidite? Ajde, daj tata, nemoj me zafrkavati. Dakle, ali ipak i sve manje interesa općenito za javne institucije, državne institucije, jer su plaće dosta niske i privatni sektor je već sada počeo davati puno bolje plaće. Pa u ozbiljnim država, pa recimo, spominjao sam to Finsku. Oni su do 1992. treće godine bili u velikoj krizi. Njih je tranzicija, raspad Sovjetskog saveza, strahovito. I ovdje je prije par godina gostovao njihov premijer tadašnji, čovjek koji je zapravo osmislio taj, kad govorimo o reformama, reformski paket, u kojem je jedna od ključnih uloga imala sustav obrazovanja. Danas su najplaćeniji još uvijek državni, javni službenici, nedržavni, su profesori i učitelji. Znači, to su najplaćenija zanimanja. Dakle, oni su osmislili jedan nevjerojatan ulaganje u ljude, posebno u djecu. To je najisplatljivija investicija. Nigdje vam se ništa ne može tako vratiti kao kad ulažete. Mi smo kao stranka inicirali ovu, kasnije su to preuzeli, sad vidim i SDP to nešto nudi i priča o tome, priču o vrtićima. Dakle, ulaganje u predškolski odgoj te djece u kognitivnom, u razdoblju najvećeg kognitivnog razvoja od 5. četvrte do 7. godine je od presudne važnosti za ukupni, ja bih rekao, socijalni položaj te djece, odnosno budući tih ljudi. Ali imamo i tu problem također i odgajateljica, žena koje su završile fakultete, rade u vrtićima, koje su često ovise samo jedinicama lokalne samouprave, da, kakvu će plaću imati, a one bi također trebale biti jednako važne kao i učitelji i profesori kasnije. Zašto su one praktički nevažne u Hrvatskoj državi? Mi smo ponudili model. Evo ovdje i vaša sugrađanka Romana Nikolić, naša kolegica, zastupnica saborska, se jako puno angažirala upravo na tim pitanjima. I mi smo ponudili, održali, organizirali smo, upravo ona je s kolegom Davorom Bernardićem, ali i cijelim našim klubom, organizirali su 5 okruglih stolova u Saboru, gdje smo tu problematiku temeljito sa kompetentnim, stručnim ljudima raspravili. Nažalost, recepcija, i malo ljudi uopće zna da smo mi o tome govorili, da se to... Dobro, sada će znati više. Nadam se, evo, da je zato to posebno i naglašao, gdje smo ponudili rješenja. Ta rješenja znače da ne možeš ostaviti općinu Sikirevce ili ne znam bilo koju drugu, da ona sama kistanje, da brine o tome, nego da moramo osigurati, upravo zbog važnosti tog prešlog, da država intervenira i kada je riječ o izgradnji objekata, a još više kada je riječ o plaćama i zapošljavanju tih teta. Jer jedna odgajateljica će imati 850 eura, druga 1000, ali opet će imati daleko niža primanja od učitelja u školama. To je strašno važno. Evo, to kao sociolog pratim i socijalnu politiku. To je ono što je danas kruna, što je vrh, što je prepoznato, socijalno investiranje, ulaganje, dakle, u djecu. I u starije. I u djecu i stari, u ljude, u zdravlje, u obrazovanje i tako dalje. Ipak moram vas pitati, pošto smo naravno i kratki sa vremenom, a zanimljiva je rasprava.
Spomenuli ste i premijere i premijera, ali sve polazi praktički od vrha. Tko bi bio bolji premijer, a tko možda i bolji predsjednik od aktualnog predsjednika ili aktualnog premijera? Jer evo, na primjer, Peđa Grbin, on je rekao da vidi sebe. Imate li vi možda nekoga jačega? Dobro, zato što Peđa Grbin, Nik Titanik je rekao, kupiš, moraš ići doktoru i pojačaš dioptriju i onda malo bolje vidiš. Prvo, na tragu onog što sam malo čas govorio, premijerska funkcija se mora dimenzionirati u skladu sa Ustavom. Premijer ne može, nije i ne smije biti Bog. Mi smo imali u trećem, četvrtom mjesecu situaciju da je ministar zdravstva pregovarao mjesecima, 10 tamo, 15 puta se sastavio s doktorima, primi ih premijer i dogovori s njima na sastanku da će narad plaće. Dakle, ono što sam ja komentirao odmah, nakon ovoga je sve puklo. Sustav se srušio. Dakle, mi imamo sindikate, mi imamo gospodarsko socijalno vijeće, imamo poslodavce, imamo državu, tripartitno dogovaranje, socijalni dijalog, ugovore. Zna se kako se plaće dogovaraju. Ako smo došli u situaciju da u meni kao pojedincu ovisi kolika će biti plaća doktora, posebno i kako će zdravstveni sustav, to je krah sistema. Sustav pada. Možemo li onda reći da premijer ima apsolutnu moć? Da. To je, nažalost, demonstracija moći koja mu ne pripada po niti Ustavu, niti smo mi zamišljeni kao zemlja da netko... Ja ću riješiti problem. Dakle, to je onda uloga ministara. Prvo, ti ministri su podcijenjeni u toj cijeloj priči. Onda su krenuli, naravno, suci, krenuli su službenice, štrajkovi smo imali i tako dalje. Sustav se raspao. To je rušenje institucija, to je rušenje sustava. Dakle, mi moramo dovesti, kad me pitate tko bi bio dobar, mi moramo prvo reći što taj premijer, taj predsjednik vlade, što on radi, koja je njegova uloga. Njega imenuje Sabor. On je taj koji mora vrhunski organizirati, a ciljeve će postaviti Hrvatski sabor, politika. Dakle, nije i ne može on, to je izvršna vlast. I kad me pitate da, mi razgovaramo sa ljudima koji mogu biti potencijalni kandidati i za tu funkciju kao i za ministarska mjesta. Hoće li onda socijaldemokrati imati svog kandidata za premijera? Hoće. Imati ćemo ga. Iako nam je barem tako važno, koga ćemo imati u Hrvatskom parlamentu. I s čim bi se onda sljedeća vlada, ukoliko vi budete participirali u sljedećoj vladi ili ju možda sastavljali već sljedeće godine, trebala odmah, ali odmah ono prvo pozabaviti? Dakle, ja bih kao horizontalni cilj, znači cilj koji ne može nitko ništa raditi, a da nema u vidu taj cilj. Demografska obnova zemlje. To nije samo socijalne mjere, da ćemo povećati dječje doplatke, da ćemo ovo, ne znam, stambeno pitanje rješavati. Tako da, nije to samo to. To je puno šira priča. Dakle, sve ono što utječe na motivaciju ljudi da žive ovdje, da žele živjeti ovdje i drugih da dođu živjeti ovdje, to je demografska politika. Ja sam prije 7-8 godina predvodio jedan tim znanstvenika, stručnjaka, radeći u Hrvatskoj gospodarskoj komori, napravili smo podlogu, znanstvenu, stručnu podlogu, zbornik radova i održali dvije velike konferencije o migracijskoj politici u Hrvatskoj i demografskoj politici. Prva mjera mora biti zapravo organiziranje ostanka ljudi u zemlji. To je puno kompleksnija priča od ovoga na što se to svodi. To nije samo priča da sad plačemo i cvilimo, nestaćemo mi kao Hrvati, otićemo i tako dalje. To je ozbiljna, odgovorna, ozbiljna priča. Dakle, kad taj cilj postavimo, onda to znači da moramo u svim resorima moramo ići koordinirano i usmjereno djelovati da se poboljšava kvaliteta života u ovoj zemlji. Da se uspostavlja konsenzus na kojem ja toliko inzistiram,
Neki kažu da mi nismo dobri opozicioneri. Ja nikada nisam opsovao mater ni jednom HDZ-ovcu, nisam rekao da su kriminalci, lopovi, ubojice, banda prokleta ili ne znam što. Ne bi li što. Tako trebali svi komunicirati u Hrvatskom saboru? Ja mislim da da. Ali neki kažu ti si star, ti si zahrđao, to pripada drugim vremenima. Evo, ja sam puno mlađi od vas, da. Možete mi biti otac i ja isto smatram da nije lijepo nepristojno komunicirati kako neki komuniciraju. Ja sam vrlo kritičan, kao što vidite, prema HDZ-u, ali prema ukupnom načinu ponašanja i kako se politika odvija kod nas. Ali ja poštujem i ljude koji glasaju za HDZ. Ja imam puno poštenih, dobro, ljudi koji su dobronamjerni, koji doista vjeruju da je to najbolja politička opcija, da mogu najbolja rješenja. Ali i dalje jako puno ljudi ne izlazi na izbore, mnogi ljudi ne glasaju na izborima. Da. Mislite li vi probuditi te koji ne izlaze na izbore? Ja se nadam da ćemo biti sposobni. Ja se nadam da ćemo biti sposobni. Jer to je rijetkima zapravo i pošlo za rukom. Je. Ja se nadam da će upravo taj razočarani, rezignirani dio ljudi shvatiti da postoji mogućnost, a da ćemo mi biti dovoljno uvjerljivi, dovoljno argumentirani, da dignemo, da tako kažem, motivaciju ljudi da iziđu i da shvate da je promjena i nužna i moguća. A kada najranije očekujete, to jest, a možda se može bolje i reći, priželjkujete parlamentarne izbore i je li dobro da parlamentarni izbori budu kada i europski izbori? To nije dobra kombinacija. Mislim da se čak i Europska komisija već o tome izjasnila da to te dvije vrste izbora ne treba miješati. Potpuno je jedan tip, da tako kažem, komunikacije za Europski parlament i neke druge teme, pa i neki drugi ljudi su tu zanimljivi. Vi u politici morate razmišljati kad imate ljude, netko je za sabor da govori, da to dobro prezentira. Stara komunistička partija je imala, ja sam našao neke karakteristike, 47. 8. godine, pa je pisalo u karakteristici dobar masovik. Masovik. To su bili oni što bi mi danas rekli. Drugi imaju komunistički manifest i tako dalje, crvena knjižica. Ne, koji su znali s ljudima komunicirati, uvjeravati. Često puta bili polupismeni ljudi, došli iz partizana, ali su ih ljudi slušali, slijedili i tako dalje. A ima ljudi koji nisu, nemaju tu dimenziju, koji su, recimo, stručni, koji su u izvršnoj vlasti, potrebni da vode javne nekakve sustave, javna poduzeća, u kulturi, ne znam, u zdravstvu, u vladi i tako. Dakle, i o toj dimenziji treba voditi računa. Tako isto i za Europski parlament, europske institucije, europske politike su potrebna neka specifična i znanja i motivacije i ljudi koji su sposobni prepoznavati u toj europskoj priči nacionalne naše interese i kako njih ugraditi u tu opću europsku priču i s druge strane kako transponirati te ključne europske vrijednosti zbog kojih jesmo u Europsku uniju, ne samo zbog para i novca, kako to transponirati u naše hrvatsko zakonodavstvo, u naše... Ali ipak nama, naravno, u Hrvatskoj su najbitniji oni parlamentarni izbori. Kada ih vi priželjkujete? Pa nemam ja tu nekakvih specijalnih želja. Ja očekujem da će se ovaj mandat vladajući će odrediti kad je... Ja, neki govore da će navodno biti izbori ove godine. Pa, ali to je špekuliranje. To su ipak nagađanja. Ma to su nagađanja. Ja mislim da nitko to zapravo ne zna. Mislim da ovog trenutka ni Plenković ne zna kad će biti izbori. Da važe čitav niz tuh. Odgovaraju li zapravo, pod navodnicima, prijevremeni izbori i vlasti oporbi? Jel po nekima ne odgovaraju ni jednima ni drugima? Ma, mislim, kako uzmemo analizirati? Izbori se treba održati do 9. mjeseca iduće godine. Ja čak nisam nesklon vjerovati da će oni održati za godinu dana u 9. mjesecu. Zanimljivo. Čak nisam nesklon tom vjerovanju, dakle da će se ići do kraja mandata i da će nakon te turističke sezone, 9. mjesecu, u psihološkom smislu je to vrlo zanimljivo. Naravno, ne smijemo zaboraviti, sljedeće godine su nam i predsjednički izbori. Jesu, jesu. Mislite li da će se nešto promijeniti po pitanju čovjeka koji upravlja državom ili će možda biti nekakvih iznenađenja? Pa, ne znam, zadnji put je bilo 9 kandidata i tako nešto. To su izbori na kojima ljudi izlaze sa različitim motivacijama. Neki hoće dobiti vidljivost, neki hoće nešto za svoju stranku, znajući da nemaju ozbiljne nekakve šanse. A netko će se možda pojaviti koji će, s obzirom da je riječ o funkciji koja ipak je protokolarno paradnog karaktera,
koja nema neku veliku izvršnu moć, tako da mislim da je da su to manje bitni, manje važni izbori, a vidjet ćemo ko će biti kandidati. Zahvaljujem se na vašem večerašnjem gostovanju i zasigurno će biti još prilike i da razgovaramo i o nizu drugih zanimljivih tema. Poštovani dragi gledateljice i gledatelji, zahvaljujem vam se što ste nas i večeras pratili i gledali i vidimo se i sljedećeg petka u 20.